Uđite. Mi ćemo sada ići na misu, tu dole par minuta ima samo pješice, ali evo, mi bi trebali ući ovdje iza zida u jednu malu kapelu, ali nažalost ne možemo, evo sprovodna je misa i tamo imaju sad sućut, izražavaju i tako dalje. Dakle, ova krstionica, odnosno ta kapelica tamo iza, zove se Svetog Venancija. Ona povezuje najstariju crkvu i najstariju krstionicu na svijetu. I ta kapelica je za nas Hrvate najvažnije mjesto na svijetu. Tu počinje naša povijest, naši korijeni izvori. I da nema te kapele, već sam vam rekao, možda mi danas kao narod ne bi postojali. Toliki su narodi nestali s lica zemlje, a bili su puno veći od nas. Mi smo mal narod, dakle, kakvi smo, takvi smo. Ne damo se. Nismo najbolji, ali eto, držali smo se. Dakle, evo, vi svi znate onu pjesmu Mislili su neki da nas neće biti i veselje svoje nisu znali kriti, jel tako? Od stoljeća 7. tako se pjesma zove. Evo, ta pjesma je nastala tu, u ovoj maloj kapelici. Ivo Cvitić se zvao iz Kaštela Lukšića. Prije Domovinskog rata tu je bio i kad je čuo značenje te kapelice za našu povijest, tu je ta pjesma nastala. Tu naši biskupi kad dolaze u Rim, svi zajedno, to se zove ad limina, kad polažu papi račune, dakle uvijek tu slave misu, ali pojedinačno znam da mnogi kad dolaze rado tu dolaze i slave misu. Sve to govori da je to za nas Hrvate jako važno. Dakle, ja sad bi mogao nabrojati toliko događaja, ali evo samo ću 2, 3 pa idemo na misu da ne bi kasnije. Dakle, prva godina trebate upamtiti 641. stoljeće 7. I baš zbog te godine ta pjesma je tu nastala. Te godine papa Ivan IV, rodom iz Solina, nije bio Hrvat, ali dolazi iz najvećeg grada tamo s druge strane Jadrana. I on čim je postao papa šalje svog legata, ajmo reći veleposlanika, nuncija, kako god hoćete, šalje ga u Istru i Dalmaciju, daje mu novac, zlato i srebro da otkupi kosti istarskih i solinskih mučenika koji su stradali za vrijeme Dioklecijana. Prema svim spoznajama danas to nitko normalan ne može negirati, čak ni Ivo Golštajn, ni on ne može. Dakle, ima toliko dokaza da je taj benediktinac Martin Opat, kojega je on poslao, tada su benediktinci bili daleko najškolovaniji ljudi, jel? I on je sakupio kosti mučenika i donio ih tu i stavio ih baš u tu kapelu ispod oltara u kriptu. I gore su oslikani u 7. stoljeću Sveti Staš, Sveti Mavro, Sveti Venancije, po kome kapela nosi ime, Sveti Duje iz Splita, dakle ima ih puno. Dakle, Splićani nerado priznaju da je Dujine kosti ovdje. Tu su kosti za Duje. Samo mali dio kostiju, relikvijar, odnesen je kasnije u Solin, odnosno Split, ali dakle tu su Svetoga Duje kosti. Evo, tim činom započinju prve veze sa papom, počinje pokrštavanje Hrvata. Mi smo jedan od najstarijih kulturnih naroda u Europi i u svijetu. Onaj narod koji je bio pokršten smatrao se kulturnim narodom, onaj narod koji nije bio pokršten bili su što? Barbari. Tako je bilo prije, tako je i danas. Samo danas se to malo u celofan omota, tako se ne kaže, ali tako se misli. Pokrštavanje Hrvata je počelo 100 godina prije Njemaca, 100 godina prije Slovenaca, 100 godina recite Austrijancima prije njih, dakle ako je tada nije ni bilo. Dakle, 200 do 250 godina prije Bugara, Srba, Rumunja, 300 do 350 godina prije Poljaka, Ukrajinaca, Rusa i tako. Ivan Pavao II, kad bi god išao u Poljsku, među 3 miliona ljudi je bilo skupno. Dakle, uvijek je ponavljao, naša braća Hrvati su 3 stoljeća prije nas primili krštenje. I tako je počelo. I tako se održalo sve do danas. E sada, hoće li naša djeca i unuci to održati? To je sad pitanje. Evo, dakle, kad bi sada vi
jedan test okruživali, jedno lako pitanje. Koji je papa u povijesti za nas najviše učinio? Šta bi vi napisali? I napisali uglavnom Ivan Pavao II. On je učinio neizmjerno puno i mi nećemo dok smo mi živi saznat sve. Dok se svi arhivi ne otvore, arhivi se neće tako brzo otvoriti. Ali ipak najviše za nas u povijesti učinio papa Ivan VIII. Mi smo ga zaboravili 100%. Ivan VIII, on je bio papa krajem 9. stoljeća, od 870 do 880. On je 7. lipnja 879. godine. Upamte taj datum, to je najvažniji datum naše povijesti. Svi drugi datumi koje mi slavimo, ne vrijede ništa, odnosno taj datum. A mi ga ne slavimo, nažalost. 7. lipnja 879. godine papa Ivan VIII prvi puta priznaje Hrvatsku državu. Branimira. Piše mu 4 pisma taj dan. Prvo pismo je prvo priznanje Hrvatske države u povijesti. Piše mu ovako, premilom sinu, piše ovako, na danu zašašća Gospodnje, da su ovdje, dakle, služili misu, da on blagosiva hrvatski narod, njega kao vladara, dakle, tako se to priznavala država, i da se nada da će on vječno uživati gore, dakle, na nebesima i tako dalje. To je jedan pismo pisano nevjerojatno biranim riječima. Evo, ja bih mogao gotovo cijelo napamet vam reći, ali nemamo vremena pa neću. To je bilo prvo priznanje. Kad je Italija dobila državu prvi put u povijesti? 1000 godina poslije nas. 1000 godina. Kad je Njemačka dobila prvi put državu u povijesti? Još više od 1000 godina. Dakle, još poslije Italije Njemačka dobila. I sad može nabrajati drugi. Evo vidite, i to priznanje koje nama Ivan VIII dao, jedino je očuvano u tajnom Vatikanskom arhivu se čuva. I drugi su dobivali priznanje, ali nije očuvano. I Srbi su dobili od pape priznanje. Samo on to neće priznati. Samo hoće oni koji su pametni, školovani, to priznaju. A ko bi drugi priznavao nego papa, razumijete? Ali eto, kod nje je to danas sve krivo, pa i to. Dakle, drugo priznanje Hrvatske države u povijesti 925. godine. Tomislav. Papa piše, Ivan X. piše Tomislavu, premilom sinu Tomislavu, kralju Hrvata. Nakon toga se Tomislav okrunio na Duvanjskom polju za prvog hrvatskog kralja. Koja je ovo godina danas? Šta vi ove godine slavite? 1100 godina. Pa 1100 godina. Ko je to slavio u Hrvatskoj? Niko. Eto, Hrvatska država izdala markicu poštansku. Hrvatska matica stala. Samo markicu je izdala. Eto, to je bilo spomen Tomislava 1100 godina. A eto, Tomislav grad je napravio veliku feštu, bili su svi hrvatski biskupi, samo to medijski je bilo malo popraćeno. Za vrijeme Thompsona dakle, isti dan kad je bio i koncert u Zagrebu, pa su oni nisu znali šta će pisati, ili ovo ili ovo, jel? A ipak su Tomislava gurnuli u drugi plan. Da vi znate, neću sad ja nemam ni vremena o toga pričati, da vi znate koliko je bio pritisak Hrvatske države i vlade da se to ne stavi. Ali eto, sreća Božja, pa frati nisu htjeli slušati. To je bila velika fešta u Tomislavgradu. Nažalost, Hrvatska država nije učinila ništa. Dakle, 1100 godina kraljevstva. Treće priznanje Hrvatske države je bilo 1075. godine kada papa Grgur VII priznaje Zvonimira, šalje mu zastavu, mač, žezlo i krunu, dakle znakove vladarske moći, on se kruni za hrvatskog kralja u Svetoga Petra crkvi u Solinu. Ajmo sad preskočiti. 13. siječnja 1992. godine, 1992. opet nas priznaje prvi od svih drugih, opet jedan Ivan. Ivan IV, Ivan VIII, Ivan X, Ivan Papa II. Evo, vi mlađi se toga ne sjećate, to je bilo najveće slavlje ikada u hrvatskoj povijesti. Ono kad dolaze naši nogometaši ili neki sporta, ono je ništa. U odnosu, tada je cijela Hrvatska gorila kad nas je Papa priznao.
Evo, ovi drugi su nas priznali 2 dana kasnije, jer su morali nas priznati da ne bi izgubili tamo utjecaj, trgovinu i da se ne bi, šta ja znam, zarađivali da nama novce, onda su nas 2 dana kasnije priznali. Ali nas nisu nikad priznali, baš ono, od srca, što se kaže. I evo vidite, toga ima puno. Ovdje bi, kaže, meni je žao da to, eto, niste tu bili, ali bili ste blizu, eto, šta možda. Ljudi, moramo ići, već kasnimo na